Mi smo dali vrlo jasno, dakle, i priopćenje i odluka je dostupna javnosti. Šta tu nije jasno? Ne, odluka je jasna, samo smo htjeli pitati vas da malo dodatno pojasnite zbog čega se to dogodilo i tražio. Koje su... Tražio. Dakle, postoje ljudi koji se osjećaju sigurno kad imaju novac. Meni je to manje bitno, ja se osjećam sigurno kad znam da postoji zakon. I Šoškočaninom bi to napravio, vjerojatno. Ne? A Pupovca pozivam da se pozabavi Šoškočaninom, jer vidim da opet divlja po mrežama. To je zaista nepristojno i potpuno prijetvorno ponašanje, da ne kažem perfidno, kad su razbijali ćirilične ploče na hrvatskim institucijama u Vukovaru, koje su tamo postavljene temeljem ustavnog zakona, zakona i statuta grada Vukovara, ja sam morao biti Srbin. Ne on. Sad, na vrlo nepristojan način, kakav se nikakav hrvatski lider, kako on sebe voli nazivati u Hrvatskoj srpskim liderom, ne bi odvažio u Beogradu, mislim, ono, rječnikom koji je zaista nikakav, ali prije svega prijetvorno i neiskreno, mi to nabija na nos. Pa on je bio u koaliciji s tim Glavašem do prije godinu dana. Glavaš je držao Plenkovićevu vladu. Gdje je tad bilo srce junačko? Da nešto kaže. Dakle, Glavaš je to tražio. Zašto je tražio? Zato što je već 5 godina formalno isti kao i ja, neosuđena osoba. Šta sam mogao napraviti? Ja sam ga sreo jednom u životu. U Palmotiću od 2009. Pola minute smo pričali i se mene isto zanima gdje su nestali ljudi koji su bačeni u Dravu. Tu je bilo i nedužnih ljudi. Bilo je ljudi koji su sigurno bili umočeni do grla, ali im je trebalo suditi. Tamo je bio i otac mog kasnijeg mlađeg prijatelja, osječki Srbin, s kojim sam tim mladićem surađivao u Zagrebu, koji je Srbin po ocu i majci, koji je došao studirati medicinu u Zagreb, ne u Beograd. Kad sam ga pitao, Gorane, kako si došao u Zagreb nakon svega, rekao je, pa nemam nikoga u Srbiji. To mi ništa ne znači, u Osijeku nisam mogao ostati. Dakle, ja imam tu cijeli niz pitanja, ali ja nisam sudac. Ja sam predsjednik Hrvatske Republike i moram prema svima biti u tom smislu jednak. Da me nije tražio, ne bi se o to petljao. Dakle, došao zahtjev, potpuno utemeljen. Što će biti kada bude, ako on ponovno bude osuđen? Ja opet neću imati izbor, ja ću morati nastaviti ono što je započeo Josipović. Mislim da mu je to potpuno jasno. Josipović je 2010. Branimiru Glavašu, u trenutku kada je Glavaš bio pravomoćno osuđen, više nije. Zašto nije, pitajte Ustavni sud. Josipović mi je uzeo sva odlikovanja, čak i čin, zašto nisam siguran da postoji pravna osnova. Za odlikovanja postoji u zakonu o odlikovanjima. Predsjednik može, ne mora, može oduzeti odlikovanja, neovisno o tome je li ih dao on ili neki prethodni predsjednik. I ne piše da se to radi kada postoji pravomoćna presuda. Definicija je malo fleksibilnija. Kaučuk. Dakle, nedostojnost, kršenje ustava. Ja se ne bi nikad usudio ići tako daleko, dakle da nekome oduzimam odlikovanja na temelju moje umjetničke prosudbe. Ali Josipović je imao pravomoćnu presudu. Pravomoćna presuda je bila tu. On je tek postao predsjednik. On je pročitao zakon. To je bio njegov stav. I on je to napravio s nekakvim pravom. Glavaš je protiv toga prosvjedovao. Rekao je da tu odluku ne priznaje. Zašto? Zato što mu je odlikovanje udijelio predsjednik Tuđman. I to je jedan sklizak teren. Je li Josipović prekršio zakon? Nije. Usput budi rečeno, ja sam razgovarao sa Josipovićem nekoliko puta u ovom cijelom procesu, čisto prijateljski, da vidim šta da radim. Dakle, to je jedna vrlo delikatna odluka, a to što piše Pupovac ili par divljaka, doslovno divljaka, to mene zanima. Dakle, vrlo dobro se zna tko sam, što sam, za što sam se zalagao, u kojoj kuruzi su klečali Pupovac i slični prije 10 godina kad sam se borio za nekakva očito fiktivna prava srpskog naroda, do kojih jedino meni valjda bilo stalo, da bi mi sad netko takav nabijao na nos najgore stvari, a do jučer je bio u koaliciji sa Branimirom Glavašem. Branimir Glavaš je hrvatski građanin, obratio se, normalno da nije automatski, dakle, ono, dobio tu odluku, razgovaralo se o tome, to nije jednostavna odluka i ja izbora nisam imao. To se zove sigurnost u krilu zakona. Neko voli novac, neko voli zakona.